Dobar dan. Pošto ja za navijače mogu reći isto što je i Mario rekao, veliko hvala. Jednostavno, oni su naš 12. igrač, uvijek su iza nas, kako god bilo, tako da im možemo zahvaliti što nas suportaju svugdje di jesmo. Jednostavno, bez njih ne bi napravili ove velike uspjehe kao do sada. A što se tiče drugog pitanja, klupska forma, je li tako? Pa ne znam kako gledate klupsku formu, može biti svakakva, ali opet kad si na evropskom ili svjetskom prvenstvu, to je motiv još jedan veći za tebe da se dokažeš na još boljoj pozornici. Mislim da kad dođeš u kamp, kad počneš trenirati sa reprezentacijom, to je nešto sasvim drugačije od klupskog kampa. Tako da tek kad dođeš u kamp reprezentacije, tek počinje sve za tebe. Za obojicu, koliko uopće pratite ovu situaciju oko trećeplasiranih momčadi po grupama i vjerujete li da Hrvatska i na kraju s dva boda može kod trećeplasirana otići dalje? Pa mislim da se ne zamaramo s time. Ok, možda je iza u malom mozgu nešto, ali mislim da svi idemo na to da ćemo ići na pobjedu, jednostavno ko drugo plasirana proći dalje. Srđan spomenuo o Talijanima kojima paše i bod. Mi smo zapravo prije dvije godine bili u poziciju u kojoj su danas Talijani protiv Belgije. Nama je bod bio dovoljan, oni su morali pobijediti, znamo kako je završilo. Zanima me, ti si igrao cijelu tu utakmicu, je li ipak momčadi u toj situaciji kad joj bod dovoljan, to u počesti i nekako se počesno onda i povlači i prepušta suparniku inicijativu, što je bio slučaj u toj utakmici u Dohi? Pa moguće da je, kažem, ne razmišlja se toliko o tom bodu, ali opet kad si na terenu i kad imaš neku akciju da ideš prema napred, uvijek ti ono, možda čak i ne treba ići, ali jednostavno mislim da će ova utakmica biti malo više taktičkog nadmudrivanja i da će svako ići po pobjedu, što je najbitnije.